Prazni hodnici, rijetki naručeni pacijenti koji se nadaju zakazanom pregledu i pokoja medicinska sestra, slika je to Dubrovačke opće bolnice na prvi dan štrajka liječnika i ostalih zdravstvenih djelatnika. Sanacijski upravitelj bolnice tvrdi, sve je pod kontrolom, radi se po napucima ministarstva, a pacijenti ih svojim nedolaskom očito podržavaju. Ono što je takozvani hladni pogon, to se odgađa i za sada sve teče normalnim tijekom. A normalan tijek rada je dežurstvo na odjelima uz hitan bolnički prijem koji je i danas uredno funkcionirao. Dobra suradnja uprave i sindikata ključna je, potvrđuju sindikalisti. Svi, praktično svo zdravstveno osoblje je u štrajku. Ono što nam daje snagu je da su građani Dubrovnika i županije shvatili o čemu se radi zapravo i da su nam dali potporu time što danas nisu došli na dogovorene preglede. Ljudi moraju shvatiti da je naša ustrajnost u zahtjevima zapravo borba za zdravstveni sustav Hrvatske, za socijalni dio tog sustava kojem smo temelj mi. Mi smo svoje rekli i svoje govorimo ovim danas što smo počeli štrajk. Koliko će štrajk trajati ovisi o ministru zdravstva, pacijenti Dubrovačke bolnice ga ne osjećaju. Sve je obavljeno, nema problema, nema zastoja, nema nikakvih problema. Neće biti pregledan. Naručit se ponovo i nema nikakvih problema. Dobro, kad nije ništa hitno, može se čekati. Ne, jako uljudni i hitna kola su došla jutro, zaista profesionalno odradili se. Ja sam zdravstveni radnik, prema tome to moram podržati, jer jedino na takav način ćemo moći neka svoja prava ostvariti. Jer ako se ne budemo borili mi, neće valjda niko. Štrajk liječnika i medicinskog osoblja nastavlja se do daljnjega.